Bala, vjerujem da ste zadovoljni ono što ste postigli. Izvolite. Pa naravno, zahvaljujem se gospodinu doktoru znanosti Mariju Širiku, državnom tajniku koji je predsjednik upravnog odbora fonda, direktorici Anita Kočić i Tišin Šajn koji su stali iza ovog projekta i stala je time i cijela vlada Republike Hrvatske kojim se također zahvaljujem. Svi su vidjeli da je došlo krajnje vrijeme, prošlo 17 godina od kada su bale u Brezju, od kada je gotovo 100 tisuća tona baliranog otpada jednog najvećih ekoloških crnih točaka u Republici Hrvatskoj. Sada je na nama, na gradu Varaždinu, da provedemo postupak javne nabave i nakon što to provedemo i odaberemo izvođača koji će sanirati ovo odlagalište u Breziju, vlada će nam odobriti 40% troškova, grad Varaždin ima već pripremljene ponude od banaka, HBOR nam je u ovom trenutku sa kamatom ispod 1% najprihvatljiviji, dugoročni kredit od 15% koji zapravo grad će vrlo malo osjetiti i sazrelo je vrijeme da se varaždinske bale riješi. Koji su još problemi vezani uz ovaj projekt? Je li su koncesije dalje na snazi? Ne, koncesija je raskinuta i Upravni sud je presudio da je koncesija raskinuta. Ne očekujemo nekakvih velikih zapreka u ovom cijelom procesu. Koje su potencijalne zapreke? Pa potencijalne zapreke su razne žalbe. Sami znamo kako funkcionira sustav javne nabave. Vrlo vjerojatno će tu biti, mi krećemo sad sa prethodnim savjetovanjem sa zainteresiranim gospodarskim subjektima sljedeći tjedan. Vjerojatno će možda biti neki primjedbi na tekst javnog natječaja, možda će biti i žalbi. Uvijek znamo da postoje snage koje žele opstrukciju, ali želio bih svima napomenuti, ovo je nadstranački projekt, ovo nije projekt niti HDZ-a, niti SDP-a, niti reformi, niti bilo koga je stranke. Ovo je projekt gdje bi svi trebali staviti glave zajedno, što smo sada, vidite, i napravili i trebali bi riješiti taj problem. Što se tiče samog kreditnog zaduženja, treba li za to nekakvo podrška gradskog vijeća, kako će to dalje? Treba suglasnost gradskog vijeća i ministarstva financija. Dakle, ali to nas ništa ne sprječava da krenemo u ovaj postupak i odabir će postati pravovaljani po dobivanju suglasnosti Vlade Republike Hrvatske, budući da se radi o iznosu većemu nego što Upravni odbor fonda odlučuje, te Ministarstva financija koje će nam dati dozvolu na zaduženje grada Varaždina. Grad Varaždin, znate sami da sam riješio jednim kreditom, dakle sam objedinio sve prethodne kredite i uz kamatu 0,44% to refinancirao. Grad Varaždin je nisko kreditno zaduženi i imamo vrlo veliku mogućnost kreditnog zaduženja, tako da nećemo osjetiti ovo zapravo na proračun. Hvala lijepo, direktorica, izvolite. Iznijeli ste nekoliko vrlo zanimljivih podataka i spremnost Varaždina da sudjeluje zajedno sa fondom. Ja bih samo naglasila da smo u proteklom periodu odlično surađivali sa gradom Varaždinom, da je gradska uprava grada Varaždina obratila se fondu za sufinanciranje ovog projekta, da je u tom postupku su utvrđeni svi koraci i svi preduvjeti da se taj projekt ostvari na način da se fond može u njega uključiti. Mi smo to sve skupa provjerili i prošli kroz obimnu tehničku dokumentaciju i sva mišljenja pozitivna resornih ministarstava i suglasnosti resornih ministarstava smo tom prilikom pregledali. Time su se stekli uvjeti da fond svojom participacijom od 40% prema pravilniku o uvjetima i načinu sufinanciranja takvih projekata za jedinice lokalne samouprave se može uključiti i mi smo se u taj projekt uključili sa tih 40%, što u konkretnom slučaju od pretpostavljenih 190 milijuna kuna za projekt zbrinjava na 95,8 tona ili 125.000 komada bala, fond će tu participirati sa 76 milijuna kuna, naravno da je vrlo važno naglasiti bespovratnih sredstava. Dakle, evo, država i svi smo svjesni činjenice da je to jedan ogromni zalogaj za grad Varaždin, kako ekološki, tako i financijski. I jasno nam je da to bez pomoći države de facto se ne može riješiti.
Što se tiče samo tog procesa, onda kako bi, gdje bi se te bale trebale u biti deponirati, čisto iz ekološke perspektive? Nakon javne nabave će onaj ko preuzme taj posao i koji taj posao dobije na tom javnom pozivu, će dati svoj prijedlog rješenja zbrinjavanja, deponiranja i ekološkog zbrinjavanja tih bala. Hvala lijepo i želim tajniče. Za svom ste rekli da ne postoji više prepreke da se konačno krene rješavanje varaždinskih bala. Što se okolišnog dijela tiče, znači ne postoji više prepreka, znači imali smo elaborat, imali smo postupak ocjene o potrebi procjene utjecaja na okoliš, imali smo sanacijski program. U trećem mjesecu ove godine Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, odnosno nadležna uprava za procjenu utjecaja na okoliš, dala je pozitivno mišljenje na program sanacije, to jest da su mjere koje su navedene u programu sanacije, temeljem koje se ide u ovaj cijeli proces, u skladu sa Zakonom o gospodarenju otpadom. Loptica je opet, kažem sada, na gradu Varaždinu, koji treba provesti ovaj proces do kraja. Mi smo tu kao ministarstvo, Fond za zaštitu okoliša i država koja će osigurati 40% bespovratnih sredstava za provođenje ovog projekta. I ono što je bitno naglasiti, znači da svi akteri na političkoj sceni u Varaždinskoj županiji, od župana, gradonačelnika i koalicijskih partnera, znači pušu, rekao bih, u isti rog i svi želimo da se što prije ovaj proces dovrši do kraja. Ono što još želim naglasiti, da je politika Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i prethodnog ministra i sadašnjeg ministra na istom tragu, a tome govori u prilog činjenica da smo u programu rada fonda kroz sve prethodne godine izborili se da stavka sanacije ove onečišćene lokacije Brezje bude u programu rada Fonda za zaštitu okoliša, iako smo bili svjesni da se novac neće moći utrošiti u prethodnim godinama, upravo zbog, između ostalog, i ovih okolišnih dokumenata koje je trebalo ishoditi, koji su sada ishođeni, ali ni u jednom trenutku nismo u posljednja dva mandata odustali od rješavanja ove problematike i izborili smo se za zadržavanje te stavke u programu rada Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Upravni odbor fonda i Vlada Republike Hrvatske će donijeti konačnu odluku za koju nema razloga da bude negativna u trenutku kada se prethodna procedura u skladu sa Zakonom o javnoj nabavi provede i tu smo da podržimo ovaj projekat do kraja. Što se tiče onečišćenja tla na tom području, kada su provedena zadnja ispitivanja, možda i što su ona pokazala? One informacije koje ja imam, a dobio sam ih prije svega od kolega sa Sveučilišta u Zagrebu, odnosno Geotehničkog fakulteta, da na sreću, kao što sam rekao malo prije i za podzemne vodonosnike vode, tako i da je situacija sa tlom koje je bilo ispod ovih bala je zadovoljavajuća, znači nisu primijećena po mojim informacijama znatna značajna onečišćenja tog tla, ali da budemo 100% na strani sigurnosti, ovaj projekat uključuje i to je kako važnu mjeru, a to je sanacija tla. Puno je posla pred svima zapravo još, ali ono što Varaždinci uvijek iznova bi htjeli znati, kada bi se prvo bala mogla maknuti, a kamo sve ostale koje su tamo? A sve ovisi o postupku javne nabave. Dakle, u najoptimalnijem obliku. Mi ćemo provesti tijekom ljeta savjetovanje sa zainteresiranom gospodarskom javnošću, raspisat ćemo natječaj i ja vjerujem da ćemo, ovisno o žalbama u tom postupku, da ćemo na jesen imati odabranog proizvođača. Hvala. Ako više nema pitanja, pa nevo...